sam rekao, dok Moskva i Washington negdje ne dogovore završetak ovog rata, što je užasno teško i daleko i ne vidim to uopće da se događa, ali nekako se nadam da traju nekakvi razgovori u kojima nitko neće pitati, ne Zagreb, nego ni Berlin, ni Pariz, ni Brisel, očito. Ili ih uopće neće biti, pa ćemo onda lagano prema trećem svjetskom ratu, za koji neki misle da je već počeo. Ja sam za sada sudržan u komentarima, a to kakav će utjecaj imati Leopardi, ne znam, nisam dovoljno stručan da to kažem, ali na kraju krajeva svi oni ruski i američki gore na isti način.